Jutarnja kafa je bila završena, a lista svakodnevnih obaveza prekrižena. Pred nama je bio slobodan dan, savršen za ono što smo planirali već nedjeljama sa dolaskom proljeća. Odlazak u kupovinu biljaka i nekih sitnica potrebnih za uređenje balkona i vrta. U glavi sam već imala sliku kako će sve izgledati. Sa prvim zracima proljetnog sunca i mirisom kafe probudila se i moja baštovanska duša. Svakodnevna rutina je bila samo uvod u ono što je slijedilo. Putovanje u svijet cvijeća, zelenila i novih mogućnosti za moj balkon i vrt. Sa osmijehom na licu krenuli smo u potragu za biljkama koje će unijeti boju i život u naš mali svijet. I ovo. Samo možeš staviti. Prva obaveza, ako se to uopšte može nazvati obavezom, bilo je redanje veša na sušilo. Miris svježe oprane odjeće, nošene blagim proljetnim povjetarcem, je bio umirujući, kao i svaki komad odjeće pažljivo postavljen na konopac. Dok su majice i pantalone nježno njihale, već sam u mislima prešla na sljedeći dio našeg malog rituala. Da ga neće vjetar tako oboriti. Sad je bolje. Volim sunce, ali ne vidim, znaš, rad.
Ne volim, Boga mi, ali ne mogu, ne vidim rad. Je. Sa kafom i laptopom smo se preselili u vrt gdje sam se udobno smjestila na ljuljašku koju je pravio Armin prije nekoliko godina i prepustila se radu. Ali ovaj put rad nije bio teret. Uz cvrkut ptica i opojni miris proljeća rad je išao lakše, a misli su bile bistrije. Bio je to savršen spoj korisnog i ugodnog. Trenutak u kojem se granica između posla i uživanja gotovo gubila. Što lijepo ime. Jel? Točno prošlo kafu. Vaj. Vaj. Nakon dana ispunjenog raznim aktivnostima, kada se sunce polako spušta i boje postaju mekše, nastupa savršen trenutak za predah i uživanje u jednostavnim životnim radostima. Kako se predvečerje približavalo, vazduh je počeo da ispunjava još jedan neodoljivi miris, miris roštilja. To je bio siguran znak da se dan polako privodi kraju na najljepši mogući način. Nov proljetni dan donio je sa sobom našeg svakodnevnog gosta. Dan je počeo pripremanjem pite od svježeg sira kojeg je donio svekar od muževe strine. Pripremit ću jednu pitu za nas, a jednu će svekar ponijeti kući. Također sam pripremila pogaču od pšeničnog brašna i dok se to sve peklo, ja sam obavljala berbu salate u našem malenom vrtu iza kuće.
Dok sam sjeckala salatu, iznenada su se na vratima pojavili prijatelji sina, a iznenađenje je bilo dvostruko. Njihov dolazak je dodatno obogatio naš proljetni dan. Sto je brzo postao pun, ispunjen mirisima i razgovorima. Pa ne znam da su... Okućeš se. Hoćeš vidjeti ti sunce? Nećeš, ajde, pati se onda tako. Evo vam ovo, treba... Ovo neki ti ćeš velik samo.
Svekar i suprug nakon obroka su krenuli do kovača u našem mjestu. Svekar je želio novu sjekiru jer je stara već bila izlizana i više nije mogla obavljati svoju zadaću dovoljno dobro. Dok su se otac i sin polahko putem gubili u daljini, ja sam u kuhinji pripremala hranu za svekra koju će ponijeti. Svekar odlazi kući, a suprug i ja, obuzeti proljetnim žarom, se pripremamo redati nove vrtne solarne lampice. Ovu čuvakuću je donio svekar. Dobio je od divne žene Mirele, supruge Arminovog Amidžića. Svekar zna koliko se trudim uzgojiti čuvakuću, ali mi nije išlo baš najbolje prethodnih godina. Ovo ću tamo. Ovo sam opet kompala ovdje. To treba gore uvrstaviti zbog sunca. Pa bolje zbog više svjetla, kreni samo ovo tam kao obok. Pa ne može. Tako je napravljeno. A što nisi motala, rekao ovo kao u njega ujedno da vežem, da ne visi ovo drva. To je što nisi sad. Samo gdje sad? Evo, zakači zajedno ovdje. Mnogo pitanja sam dobila gdje smo nabavili naše solarne lampice. S obzirom da će biti još takvih pitanja, da vam podarim odgovor na vrijeme. Lampice koje ste vidjeli u kutijama su kupljene u Pepco trgovinama. Naknadno smo kupili još jedne lampice u Sinsay trgovini i ovo nije kraj, jer želimo još lampica u našem dvorištu. U vazduhu se osjeća miris cvijeća i vlažne zemlje, a tišina je prepuna zvukova insekata i ptica koje se pripremaju za noćni odmor. Danas je previše kasno za postavljanje nove ljuljaške koju sam kupila novcem koji sam dobila od svekra za Bajram, ali ona čeka svoj trenutak i svoje mjesto ispod drveta.
Jutro je svanulo obasjano mekim proljetnim suncem. Bio je to savršen dan za probuditi naš vrt iz zimskog sna. Suprug se uhvatio posla postavljanja nove ljuljaške. Izabrali smo idealno mjesto ispod krošnje naše jabuke, čije su grane već nosile pupoljke koji su najavljivali plodove. Zvuk njegovog rada se stapao sa cvrkutom ptica, stvarajući idiličnu simfoniju proljeća. Ove biljke koje smo prethodnih dana kupili su polako dobivale svoje mjesto u saksijama. Sljedeći dan odlučili smo iskoristiti slobodno vrijeme i napraviti mjesto i za našu staru platnenu ljuljašku, koja je godinama bila omiljeno mjesto za popodnevne drijemeže u našem starom vrtu ispod stare džanarike u muževom rodnom kraju. Pronašli smo savršeno mjesto s pogledom na cijeli vrt. Radili smo zajedno, smijući se i uživajući u zajedničkom trudu. Kada smo završili, pogled na dvije ljuljaške u vrtu ispunio nas je zadovoljstvom. Vrt je sada bio ne samo mjesto za rad, već i mjesto za odmor i uživanje. Tada, iznenada, tišinu je probio dubok, snažan zvuk. Rika divljeg bika kojeg sam spominjala u prethodnim videima. Na trenutak smo zastali. Taj neobičan zvuk bio je istovremeno zastrašujući i fascinantan. Osjećaj prisutnosti raspuštene životinje u blizini našeg mirnog vrta bio je podsjetnik na neukročenu prirodu koja nas okružuje. Večer je donijela mir i tišinu, a zrak je postao svježiji, noseći sa sobom miris cvijeća i zemlje. Razgovarali smo tiho, uživajući u jednostavnosti trenutka.